Znanstveni skup o ekonomskom obrazovanju u Hrvatskoj. Organizirali su ga Zagrebački, Splitski, Riječki i Osječki ekonomski fakultet te odjeli za ekonomiju Dubrovačkoga i Pulskog sveučilišta. Cilj je skupa napraviti reviziju onoga što je od uvođenja bolonjskog procesa u Hrvatskoj učinjeno na području obrazovanja u ekonomskim znanostima. Da potreba za studentima ekonomije postoji, pokazuje podatak da diplomirani student ekonomije u prosjeku na zaposlenje čeka 8 mjeseci. Da ekonomska struka zapravo ne da ima konstantnu potražnju, nego da garantira poslije i studentima zaposlenje. Činjenica je da mi ne obrazujemo samo studente, da oni budu, da rade za nekog, već da budu idejni pokretači, da budu poslodavci. Agencija za procjenu kreditnih rejtinga Fitch revidirala je mišljenje o proračunskoj politici hrvatske vlade. Nakon što je prije 3 mjeseca izglede hrvatskog kreditnog rejtinga ocijenila... ...koji podrazumijeva izravni izbor člana predsjedništva BiH iz Republike Srpske kao jedne izborne jedinice. Republika Srpska ne želi biti kolateralna šteta zbog nepostojanja dogovora u federaciji, jasni su u Banja Luci. I dok se političari ne mogu dogovoriti oko rješavanja važnih životnih pitanja, među kojima je i ono o statusu Hrvata, na području Republike Srpske pronašli smo gospodarski primjer koji pokazuje kako bi se moglo razvijati gospodarstvo na dobrobit svih. Caritas Banjalučke biskupije osnovao je 2003. godine farmu muznih krava, sada jednu od najsuvremenijih u Bosni i Hercegovini. Cilj pokretanja same farme je bilo da se otvaranje novih radnih mjesta i upošljavanja stanovništva na ovom području, budući da je nakon rata bio veliki problem kako povratak sami, znači, Hrvata koji su prognani, ali i lokalnog stanovništva.